Jučer sam vam pričao o buljuku adezejaca požeških koji su napravili nevjerojatne stvari. Evo, bivši gradonačelnik je uhapšen jer je zapošljavao svoje jarane, pa kad je stigla prijava i trebao ići na sud, onda je našao nekakvog odvjetnika da mu dojavljuje što se zapravo događa i kakve su namjere suda, pa je zbog toga uhapšen. Pričao sam o saborskom zastupniku koji je dobio puste pare za svoja poduzeća, poduzeća odvoje u bankrot, a kad je o tome počeo pisati novinar, onda ga je probao kupiti, a novinar ga je snimio. Pa onda onoga koji je postao general, a da je prije toga bio konobar, i kad je postao moćni general, onda si je našao ljubavnicu, pa je tukao ženu. Ali ADZ-ski trikovi, ADZ-ski bal vampira nikada ne prestaje. Evo, pored Bjelovara imate nekakvu općinu gdje je od 2009. ADZ-ac načelnik. Voli ga raja, šta ćeš ono, ljubi ga u čelo, ne bi ga birali toliko dugo da ga ne obožavaju. I on uđe u seosku birtiju, dakle, znate kakve su seoske birtije, pa nije to na Manhattanu restoran sa tri mišlenove zvijezdice. Tamo dolaze pijandure, svadljivci i tako dalje, a najveća pijandura je upravo načelnik općine. Stajao je za šankom sa svojim prijateljem i u 11 naveče, kad je trebalo zatvoriti birtiju, zatražio litru i vodu. Premda kažu da je već na stolu imao dvije litre i dvije vode, koje nije popio, dakle, sve je to htio, popiti ono, a da nekakva curica koja radi za šankom servisira njih do ko zna koliko u noći, pa su, kad je odbila im dati piće jer su bili pijani, krenuli na nju vrijeđati ju na sve mile i nemile načine. Ona je pozvala gazdaricu, dakle vlasnicu birtije. Kad je vlasnica došla i sukobila se s njima, dobila je batina. Ono što je nezgodno po adezejca, načelnika općine je to što postoje nadzorne kamere koje su snimile njega, velikog heroja i muškarčinu kako tuče ženu. Naravno, ipak su adezejci morali reagirati, pa su ga izbacili iz stranke na način da je sam otišao, ali to ne znači ništa, jer on će sada sebe proglasiti nezavisnim, bit će i dalje načelnik općine, a tko zna hoće li ta raja e, glasati za njega, vjerojatno hoće, možda će ga čak smatrati herojem nakon što je natamburao vlasnicu Birtije i nakon što je prijetio i vikao da je cijelo selo njegovo i da je on gazda i mali bogonja. Ono što je također zanimljivo slična je priča svi tih HDZ-aca, naime on je, kaže, branitelj i pritome još i otac dvoje djece, svaka čast kume, nema šta, moraju biti ponosne tvoje kćeri na tebe. E tu je, vidite, ta priča o kojoj ja tisuću put sam govorio i svaki put bi se razjarili koje kakvi. Mi smo imali sto tisuća branitelja. Dakle, ljudi koji su stvarno sa puškom u ruci pucali, nasrtali na tenkove, to su heroji. Imali smo još sto tisuća onih koji su servisirali heroje. Ali imamo 550 tisuća branitelja, dakle 350 tisuća koje kakvih lažnjaka, bez veznjaka, nekakvih invalida, svi su nekakvi fidraši. Čovječe Boži, kakav si ti invalid ako si izašao iz rata neoštećen i tako dalje, ne možeš biti invalid, ti si zdrav čovjek, a to što si se borio i tako dalje, treba ti dati nagradu za zasluge. Ali ovo što se događa, dakle da neko pijan tuče ženu u birtiji, glasnicu te birtije jer mu nije dala lokati, kakav je to, moli vas, heroj, kakav je to moli vas branitelj i kakav je to vjerojatno časnik kako bi se reklo jer časnik znači častan čovjek i ja se pitam javno još jednom kažem izazvati ću opet skandale ali nema veze ja govorim istinu dakle pitam se što bi bilo sa tim likovima da nije bilo tog rata svi su, jel te, postali nekakvi branitelji, neki se domogli generalskih činova bez ikakvih vojnih škola. Konkretno, taj načelnik općine, on je doseljenik u Slavoniju, inače negdje od Like, i nije završio ništa, bio je kamionđija, vozio je kamion. Da nije bilo tog rata, ne bi bio hvidraš, ne bi bio branitelj, ko zna kakav ima čin nekog pukovnika, brigadira, pitaj Boga, jeli... Dakle, svi ti takvi ugostitelji, odnosno konobari iskreno govoreći, šoferi kamiona, e, oni koji su centralno grijanje radili, takvi likovi su poslije toga dosegli neslučene granice samo zato što je bio rat koji im je to omogućio. Znate, reći ću vam jednu stvar. Evo, spomenut ću druga, Titu, koji je bio čovjek iznimnih sposobnosti fizičkih, pa je u vrijeme Austro-Ugarske bio poprilično e, jak e, na ratištu i tako dalje, pa je dobio čin kaplara. Pazite, čin kaplara je podoficirski čin, kod nas se šeću ljudi koji u ratu nisu bili, koji su pukovnici ili čak generali. Konkretno taj u konobar koji je tu kao ženu u Požegi dobio generalski čin i bio je zapovjednik nekakvog vojnog centra gdje su obučavali vojnike. Kako dakle bivši konobar koji je završio konobarsku školu može biti general i on nekoga učiti nečemu? To su takve apsurdarije. Ja i dalje kažem ako si ratni heroj ako svi znamo da jesi, ako si ranjen, ako si stradao i tako dalje, neka ti ova država da. Ali ne možemo krke bene na leđima nosati milijun ljudi. Tu je 300 tisuća izmišljenih radnih mjesta. Tu je 300 tisuća lažnih branitelja. Pa, pa pogledajte sve ove druge. Svaki dan netko iskače iz paštete i govori kako on treba dobiti veću plaću. Apsolutno se slažem. Problem Hrvatske su male plaće, ljudi nemaju od čega živjeti. Ali dame i gospodo, kako ćemo uz milijun ljudi koji ne privređuju, gdje su neki sa 25 godina otišli u vojne mirovine, braniteljske mirovine, invalidnine i tako dalje, kako ćemo nasmoći i tko će zaraditi novac za sve one koji bi htjeli imati plaće. S druge strane, realni sektor, ja sam vam rekao, radio sam u realnom sektoru i fantastične rezultate postigao ali nemate sindikate, nemate strukovne organizacije, imate psihopate koji vas maltretiraju i što si bolji i što bolje rezultate postižeš, to te psihopat više maltretira jer ga ugrožavaš svojim znanjem, talentom, sposobnošću, pa u krajnjoj liniji popularnošću jer sam radio najgledanu emisiju i bio popularan, pa je onda on od silne ljubomore se izvrto na glavačke jer se nije smjelo reći da sam ja popularan. Ja ću vam reći još jednu stvar. Što god bilo i kako god bilo, ja od istine neću odustajati. Dakle, sramota je i bruka je, za ovaj narod koji je potkapacitiran koji je slabo obrazovan koji ni o čemu nema pojma sramota je da takve nasilne adezejce biraju desetljećima krkače njanjetinu troše sve mile i nemile pare po tim općinama se događaju čudesa pa sjetite se onoga adezejca što se napio, pa je razbio auto, pa je lažirao prometnu nesreću, pa i njega su priveli zbog tih laži i tako dalje. Pa onaj negdje u Segedu donjem koji je krkačio silne janjetine To su čudesa je li pa do onog nekakvog negdje koji živi blizu Splita, ima stan u Splitu, radi u Splitu, a dobiva mjesečnu nadoknadu za, za to što je načelnik općine pored Splita i umjesto da živi u toj općini, on uzima silne pare jer se vozika iz Splita iz svog stana i dolazi u općinu raditi. Dakle, adezac do adezejca kvarnjak do kvarnjaka. Ali mi i dalje nije jasno zašto ovaj narod takve bira. Očito ih voli, a ako voli neka izvoli. Očito voli lopove, očito voli prevarante, očito voli nasilnike, očito voli one koji gutaju njegove pare. Pa gledajte, moli vas lijepo, ADZ vlada 25 godina u ovoj Hrvatskoj, koja postoji 30 godina. Za sve što se dogodilo u ovoj državi, isključivo je odgovoran narod koji je sve te likove sa dna septičke jame izvadio van i oni su, kažem, postali ekstra klasni dok mi gladujemo, dok smo nezaposleni, ali nećete me zaustaviti. Rekao sam, YouTube kanal ide ludo, Patreon, izvolite gledati, imat ćete emisiju tog show koji ću raditi, imat ćete priliku svašta čuti, ali to što budem govorio neće biti, kako kažu, spinovi, prevrtaljke, izvrtaljke, nego ćemo govoriti istinu i trešće se gaće mnogima na ovo što ću govoriti.